Možemo i SDP. Kako uništiti grad u samo jednom mandatu? Zagrebački proračun je jedan od najnapuhanijih do sad, savršeno osmišljen da obmanjuje građane do izbora. Umjesto razvoja grada služi kao Tomaševićev osobni fond za zapošljavanje stranačkih kadrova, dok građani plaćaju sve veću cijenu nesposobnosti. Strankama Možemo i SDP trebalo je gotovo čitav mandat da se dogovore gdje i kako smjestiti centar za gospodarenje otpadom. Rezultat? Sanacija Jakuševca neće se dogoditi ni u sljedećih 10 godina, unatoč Tomaševićem obećanju da će ga zatvoriti u prvoj godini mandata. I dok se hvale rekordnim ulaganjima, građani i dalje žive s rupama na cestama, prometnim kolapsom, zapuštenim parkovima i vrtićima koji postoje samo u mašti. Održivi projekti? Još jedna bajka za naivne. Ovako loše stanje Zagreb nije vidio nikada, niti će ikada vidjeti, jer ovo je najgore od najgorega. Grad je na koljenima, a jedino što funkcionira je sustav uhljebljivanja. U posljednjoj godini mandata Možemo i SDP panično uhljebljuju svoje ljude jer im je jasno da građani više ne nasjedaju na njihova obećanja. Umjesto da spašavaju grad, oni spašavaju svoje kadrovske liste, dok još mogu. Ako ovako nastave, uskoro će Zagreb imati više uhljeba nego stanovnika. Na nadolazećim lokalnim izborima svi se nadamo da nitko normalan neće ponovno nasjesti i dati svoj glas prevarama Možemo i SDP-u, strankama koje su uspjele pretvoriti Zagreb u sumornu parodiju grada.